COVID-19 je virusna zarazna bolest. Uzročnik je SARS-CoV-2 virus. Prvi bolesnici zaraženi tim virusom prijavljeni su krajem 2019. godine, kao što znamo u Wuhanu u Kini. Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji je upala pluća nepoznatog uzročnika prijavljena 31.12.2019. godine. Bolest se vrlo brzo proširila cijelim svijetom, tako da je 11.3.2020. godine prijavljena, označena kao pandemija COVID-19. Već do sada znamo koji su osnovni simptomi te bolesti, uglavnom povišena tjelesna temperatura, opće loše stanje, bolovi u mišićima, suhi kašalj, bolovi u prsima, nedostatak zraka kod određenog broja bolesnika, gubitak osjeta okusa, gubitak osjeta mirisa. Kod nekih bolesnika mogu se pojaviti bolovi u trbuhu uz proljeve, međutim to je ipak kod manjeg broja oboljelih. SARS-CoV-2 virus je zarazniji od virusa gripe, i to duplo zarazni. Jedan oboljeli od COVID-a smatra se da može zaraziti dva zdrava čovjeka. Preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo su također do sada već dobro poznate, svakodnevno ih možemo čuti i vidjeti, bilo na televiziji, bilo preko radija. Osnovno je nošenje zaštitnih maski. Zaštitne maske koje se nose moraju se staviti na način da pokrivaju nos, da pokrivaju usta, znači nije dovoljno prekriti samo usta. Maske se moraju stavljati sa čistim rukama, jednako tako trebaju se skidati sa čistim rukama. Nije dobro puno puta masku stavljati, skidati, dirati nos, budući da na taj način zapravo možemo naštetiti i svojem zdravlju i zdravlju drugih. Daljnje preporuke su redovita higijena ruku, učestalo pranje ruku i držanje one propisane udaljenosti od otprilike 2 metra na otvorenomu. Pogotovo bi se te udaljenosti trebali pridržavati ljudi ako nemaju maske. Trebalo bi izbjegavati veća okupljanja. Preporuke za zaštitu bolesnika sa psorijazom ne razlikuju se od zaštite opće populacije. Još jednom ću reći, to je nošenje zaštitnih maski, redovito pranje ruku, izbjegavati mjesta gdje se okuplja više ljudi, izbjegavati pogotovo veće gužve u zatvorenim prostorima. Htjela bih reći da bolesnici koji imaju psorijazu nisu više ugroženi od COVID-19 od zdravih ljudi. Jedino što povećava ugroženost bolesnika sa psorijazom od COVID-a su njihove pridružene bolesti. U prvom redu to je prekomjerna tjelesna težina. Za to znamo da bolesnici koji se razbole od COVID-a, a prekomjerne su tjelesne težine, imaju uglavnom teže oblike bolesti. Dalje, pušenje je također rizični faktor za COVID. Teže slike COVID-a mogu imati bolesnici koji uz psorijazu imaju, na primjer, opstruktivnu bolest pluća, koji imaju povišen krvni tlak, srčane bolesti, koji imaju šećernu bolest. Uglavnom, važno je reći da bolesnici sa psorijazom nisu ugroženi od ostale populacije ako se isključe ove pridružene bolesti. Ako bolesnik ima psorijazu, a nema pridruženih bolesti, ne smatra se da bi trebao biti više ugrožen od COVID-a, niti da bi trebao imati teži oblik bolesti. Liječenje oboljelih od psorijaze i zaraženih COVID-19 se u osnovi ne razlikuje od liječenja ljudi koji nemaju psorijazu. Prema tome liječenje je isto. Lakši bolesnici mogu se liječiti kod kuće, srednje teški možda isto kod kuće, to ovisi vjerojatno i od dobi bolesnika, a teški bolesnici liječit će se u bolnici. Dosadašnje iskustvo i na temelju registara bolesnika koji su osnovani tijekom COVID pandemije i u kojoj se prijavljuju bolesnici sa psorijazom iz cijelog svijeta, znači ta iskustva nisu
pokazala da bi bolesnici koji primaju sustavnu terapiju za liječenje psorijaze bili ugroženiji od infekcije koronavirusom ili da bi imali teže oblike bolesti. Prema tome, bolesnici se i dalje mogu liječiti svojim lijekovima. Ukoliko se bolesnik baš i razboli od COVID-19 bolesti, u tom slučaju kod blage bolesti terapiju ne bi trebalo niti prekidati, a opet ukoliko se radi o teškoj bolesti, u tom slučaju će se procijeniti u bolnici hoće li se ta terapija tog trenutka prekinuti ili ne. U svakom slučaju bolesnik može po izlječenju normalno nastaviti primati svoju terapiju. Bolesnici koji su stabilni, koji su dobre kliničke slike, kod kojih je psorijaza u remisiji, mogu možda i na neko vrijeme prekinuti liječenje, iako se nije pokazalo da bilo koji od tih lijekova povećava bilo rizik za zarazu COVID-om, bilo teži ishod bolesti. Neki od lijekova koji se primjenjuju za liječenje psorijaze, naprotiv, i daju se u slučaju infekcije koronavirusom i mogu čak i popraviti kliničku sliku. Prema tome, preporuka je da bolesnici nastave sa svojom normalnom terapijom.